casa. Ti moramo da rati spuštiti. Ona je više, ona je moja. Vaše izbije. Dobro, igramo se vidjeti, tako je život. Prvi kod. Sam može i muzika. Daj, živjeli mladenci, ajde, živjeli. Svi gore čaše u zrak. I sve najbolje. I nikom nije ljepše. Crnogorci, Srbi i svi ostali, sve najbolje. Živjeli. Zdravlje. Srbija. Do Tokija. Kao Nokia. A on kao Nokia. Da jebi, da jebi. Ja znam da si ti pero. A ovo. A ovo. Hvala, hvala. Srbija kao Nokia, a on kao ulica Nokia. E, vidite, Crna Gora kao Srbija bila nekao Nokia. Srbija do Tokija.